I podri film ljudi, danas ćemo igrati jednu novu igriču koja se zove Castle Crash. Ja sam već ovdje odigrao samo jedan battle da vidim kako funkcioniše, tako da mogu vam reći da je baš dobro. Krećemo u drugi battle. Kao prvo trebamo otvoriti ovaj čest. Njega koristim, dobro mi je došlo, i Archera koristim, odlično. Idemo ovdje u deck i da upgradeamo ove kartice trebamo. Upgrade. I njih da upgradeujem. Malo mi laguje. Kao što vidite. Zato što je internet trenutno slab. Baciti njih. Ja ovdje na njega, ja mislim da mogu njega baciti. Ovdje njega. Ovdje njega. Da se odredim od ovog velikog. Koji je dosta jak. Ovo moj arka će stidu i ovaj tower. Yes! Ključimo taj tower. Kao što vidite, pobjeda. Zato se nije obraćao pažnje na archere. Okej. Treba... Još malo ću dobiti ovaj silver chest. Idemo još jedan deck. On baca skeletone. Ja ću baciti archere. Baciti njega. Dobro, ljudi, njega smo lagano rešili ovog džina. Nije nam bio problem. Yes, dobro sam bacio bombu, nisam je failovao. Moram baciti bombu da bi što pre završili. Ja koliko vidim, ovdje je moj povijek, da. Ovdje ne možete se odbrli. Ne pobjeda. Meni se ova igrica jako sviđa. Vi pišite u komentarima da li da je nastavim. Ali bacio skeletove, oči njih. Znači opet njih. Ide ovdje eliksir mnogo brz. Njega ću ovdje baciti. Ovdje ću bombu. Tu malo skinemo damage-a. Bacit ću njega. Ovdje njegove arčerke će biti dosta slabe. I ovdje ću raditi veliki damage. Da, pobjeda. Ovdje ću ga pobediti, evo je jedna bomba. Evo je gotov i toči. Mogu ovdje baciti bombu, ako želim, što je moja pobjeda. Sada ću odigrati još jedan battle, popunit ću ovaj silver chest, ovaj i ovaj ovdje, i da otvorim te chestove. Kao neko mini otvaranje. Ne, nemam gore što na njega. Morat ću njega. Ja mislim da je on dobar za njega. Sada ćemo vidjeti. Jeste. Da se barem nadam. Skinut ćemo. Mislim da će to bomba moći rešiti. Da. Da. Bio sam u pravu. Yes! Ne obraća pažnju na ovog ovdje mog dole. Na Variora. A ne... Moram braniti od ovog njegovog dina.
Zatím bacte na štým prostě. Markers. Mega. Извините, сейчас у меня праздна батарея. И далее много лапов и игроки. Док не придем на какую мало вечу арену. Я не можем отворить на квест. Айде, давайте. И Слега Балистон е яко много е мочен, я го съм прекористил като съм играл в игричу. Хоча само 4 еликсира, люди верите ми много як. Вече снимам 6 минута. Нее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 
Ne, on se lagano reši. Ovo je njegov. Tu je njegov moć. Ovo bi černik ovog. Ovo je njegov je pre. Sve kartice mi srušio. Ovaj put se izgleda kao ovaj, kao kamionski ovaj sa strelama. Ovdje moj arkeke rade odličan posao i uđen je dao ver. Vikari. Silve kesle se dobio. Iron Castle, kao sam ušao u neku novu arenu. Valjda. Ja mislim da ovdje treba ime. Ne, veliko slovo. Ne, jes, tak. Restartovala mi igrica. Ne znam zašto. Ovdje sto. Gdje tim? A, treba prava pare, ništa. Gdje imamo nešto? Valjda da upgradeamo. Ne. Da. Ovo, ja ne znam nije šta radi, prego nisam imao. Idemo da otvorim ovaj ovdje čest. 12 golda. Ovo znam, ova vatra je stvarno mnogo jaka, nju ću sad ubaciti udak. I ovaj skeleton ću isto ubaciti. Ovaj čest je odlično prošao. Sada sam ovaj se otvora. Idemo u drugi ovaj čest. Ja trebam da se djelam arčare, njih koristim. I epi karta! Veštica! Koliko smo sad imali sreće, ljudi. Ovo se retko dešava. Ne, rekad. Ovog nisam imao, ne znam što radi. I ovu bombu imam. Ona je stvarno dosta jaka. Idemo ovdje u dek. Kao prvo, ubacit ću ovu vešticu. Šta je već? Kao prvo moram ubaciti ovu vešticu u dek, umjesto koga? Ubacit ću umjesto ovog ovdje. Ubacit ću... Gdje sam iskrati? Evo, kako ti? Da. Da. To što iskrati sam, izbunio sam se. Da upgradeam ovu bombu. I to je to, imamo jedan battle. Ovaj video će biti malo duži. Da vidim. Ja, lagao mi dosta ova igrica, zato što je internet slab. Izbacilo mi battle, ne znam zašto.
Elas patinavam ali. E ostali ljudi. Da završim ovaj battle, to je to. Dobro je. Sada trebamo baciti ovu veštu, samo da ovaj crkne. Ovako. Vatra, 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 vatra. Vidite koliko je moćna vatra. Ovdje radi čuda. Ne sam ga pustiti. Nisam i ovaj video tower, bro, nisam i učinio. Pustiti mi tower, ljudi, ovdje. Uberite me. Moram se braniti. Kada može bilo što... Ovdje je baš sada veliko pitanje, ko će prvi uzeti towere? Batrap! Ne, on će prvi! Ne, samo 39 HP-a mu je ostalo. Ništa, ljudi. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!